Udahni polako. Izdahni još sporije. Osjeti kako se tvoj dah širi kroz cijelo tijelo. Tvoje srce kuca u ritmu života, u ritmu večne ljubavi. Dok udišeš, primaš ljubav. Dok izdišeš, daješ ljubav. Tako postaješ dio beskrajnog kruženja energije. Ponovi u sebi: otvaram svoje srce da slobodno volim. Otvaram svoje srce da slobodno primam. Ljubav kruži kroz mene i hrani svaki dio mog bića. Zamisli kako iz tvog srca izbija zlatna svjetlost. Ona se širi u krugovima, prvo oko tebe, zatim oko tvojih bližnjih, zatim obuhvata čitav svijet. Dok svjetlost putuje, osjećaš kako ti se vraća još snažnija, još toplija, još dublja. Sada reci sebi: ja sam ljubav koja daje. Ja sam ljubav koja prima. Ja sam dio večnog toka života. Polako udahni. Izdahni. Osjeti mir i zahvalnost. Ljubav je u tebi i svuda oko